Novo izdanje Dana de donosim, ne samo Brigitte, već i jedna od naših D komada, Ecija Ivušić, ima svog makrona. Top 3 donosi, top 3 grijeha slash provala tuzemnih i inozemnih klerika. Imamo tjednu dozu svetog Instagrama. Doznajemo i gdje bogati ne plaću ovih dana. A u komentaru tjedna mi suzeronimo jer bogati nismo za voditeljem Oscara. Dan D gledajte u nedjelju u 21 sat na portalu 100% i našem YouTube kanalu.